Bok ekipa, dobar dan i dobro došli u A1 Game On, uh, gaming podcast u sklopu podcast inkubatora. Ja sam Luka Žučko, bit ću vas host, a danas se sa mnom imenjače, imenjače Luka uh, Lavek Bok. Pozdrav i hvala ti puno na pozivu. Ovo okruženje, podcast inkubator koji pratim već dugo, iznimno mm. mi je drago da sam ovdje danas. Uh, pa i nama je drago što si ti s nama ovdje. Uh, dugo te nije bilo, ba, bila je neka mala pauza, što si rekao, dva, tri mjeseca, ono, ko da si s mreže, off the grid otišao. Da, doslovno, čak i malo više, doslovno od prvog mjeseca, evo do sada, prvi, drugi, treći, četvrti mjesec sam totalno nekako pod navodnicima offline tu sam, ali na momente nisam cijelo vrijeme, dosta promjena zapravo u mom životu, o kojima ljudi još ništa zapravo ni ne znaju. Šta imamo ekskluzivu onda? <laughs> Imate, da, realno, realno ovo je ekskluziva, ali ovaj da, nakon prekida s curom u prvom mjesecu sam se preselio skroz u Zagreb, ono, malo novog okruženja, nove ekipe, novih stvari u životu, tako da mi je, dosta mi je i trebalo malo da se maknem i od gaminga, i od streaminga, mm. i od YouTube-a, i od svega, jer već više od dvije godine je bilo doslovno ono u komadu svaki dan nešto. Tako da mi je ovo bio nekakav pod navodnicima mini godišnji, ali normalno to ne znači da je kraj jer planiramo uskori povratak. Dobro, ovaj, hoćemo pitat šta veza je puknula nakon koliko, reko si, osam godina? Znači, da, dugo osam nešto. godina, osam godina je bilo, ali jednostavno došli smo do tog nekog stadija gdje smo sad izreli i smo shvatili da možda neke stvari ne bi funkcionirale. E, najdraže od svega mi je da smo se rastali baš ono u ugodnim Dobabite. odnosima, da da nije bilo nikakvih ono situacija zbog kojih neko može biti ljut jedan na druga, tako da mi je to stvarno stvarno drago i ono Puno ljudi me pitao, on je ti žao sad osam godina si potrošio pod navodnicima na vezu, nikad ne. to nisam tak gledao, nije mi žao, apsolutno mi se Nisi potrošio vrijeme, nego ono, uložio si ga u odnos koji je imao svoj početak, sredinu i kraj. Upravo da je... tako, da, samo što ljudi to drugčije percipiraju sad naš ono, sad od 19. do 27. mogo si ovo, mogo si ono, ali ne znam. Bilo mi je brutalno svaki dan u toj vezi i došlo je sad novo vrijeme, imam novu curu i idemo dalje. Da, jako, jako, jako zreo, jako zreo stav. O, o, o cijeloj priči. Rekao si da si sad u Zagrebu uh, full time, inače si iz Križevaca, jel Tako da? je, da. Uh, koja je, tipa, evo, mislim, razlika za, za, za mladu osobu uh, između Križevaca i Zagreba, ono? Ko, ono, koji su, tipa, ne znam, ono, pros and cons uh, za Križevce, koji za, za Zagreb? Ono, iz ovog, sada evo, tvog iskusa koji imaš. Da, mislim, dobro studiram u Zagrebu, ono, od 17. godine, ali samo ono, uvijek bio malo Zagreb-Križevci, Zagreb-Križevci, E, pros Križevaca je definitivno ono što je mala sredina, svi se znamo, većina ekipe je tamo i takve stvari, a opet ono, s druge strane su i konsovi to što se svi u Križevcima znaju što je mala sredina, pa puno priča kruži ono između tog community, ajmo reći, i dobrih i loših. Ali opet, s druge strane, u Zagrebu je apsolutno sve, od studija do poslova, do zabave, do svega što želiš i trebaš je u Zagrebu, tako da mi se više sviđa ovdje, moram priznat. Ali opet, s druge strane, ne mogu reći da mi ne fale Križevci, čisto zbog tog dijela, ono, obitelji, friendova koji su mm. još uvijek tamo. Ovaj, jesi diplomirao ili si još uvijek na... A, ili još uvijek studiraš? Ja ov, osobno volim reći... Ko je studirao pet godina ko da nije studirao, ovaj moraš minimalno se, moraš mak sedam u je, To si godi, je u pravo, to si u pravo. Sad smo malo i prekardašili sedmo mislim, krenuo sam na strojarstvo uh -huh. nakon dvije godine, tamo malo zeznuo, malo sam bio previše opušten u Zagrebu uh -huh. u tim godinama i onda sam se prebacio na Veran, riješio preddiplomski, sad riješio diplomski sve ispite, ostao mi je samo diplomski za napisati. Uh -huh. Koja ti je tema već... diplomskog? Tema diplomskog mi je digitalni marketing u sklopu platformi za streamingu živo, zapravo ono čim se bavim. Evo, to je, to je fakat super, ono, zato što znači, doslovce se ono, pišeš iz ono, svog iskustva nečeg što imaš baš ono pipljivo. Da, upravo tako, samo što malo ga odugovlačim jer e, nikako naš ono, sada uzmem mjesec, dva da sjednem i da to riješim. Jer cijelo vrijeme mi je ono glavi želim streamat, želim gamat, želim biti aktivan ovdje, želim biti ovdje pa se dogodi ovo pa sam malo u Zagrebu pa bi se malo družio pa bi ovo pa bi ono ali ovaj peti mjesec već sam sam sebi naparan koliko to govorim. što mi je taj diplomski još godinu dana, umjesto da sjednem i napišem ga, ali sad sam rekao ovaj peti mjesec da će biti mjesec da se tome posvetim, da ga izrokam, da ga obranim i da se mogu onda posvetiti apsolutno ovom čemu volim. Uh -huh. I onda će, će ti biti titula kad, kad magistriraš? Znači bit ćeš... Magistar? E, Bit magistar poslovne informatike, odnosno ne poslovne informatike, to mi je preddiplomski, IT management. IT to management. Mi je diplomski smjer, jel se vidiš ono, budućnost nekakvu uvijek u... Jer čitao sam i neke intervjue da si rekao kao da ti to... Da ti streaming uvijek može biti hobi, jel vidiš možda da će ti taj nekakav ono, IT management, vidiš neku budućnost u tome. Mislim sad imaš jako puno iskustva, znaš ono, još nisi ni na pragu 30-ih, još si uvijek na dobre strani 20-ih. da, da istina, to je istina. Tako da, jel vidiš neku budućnost u tome? Pa iz trenutne perspektive vidim se isključivo u gaming industriji. Uh -huh. Ali opet ne kažem da se to ne može promijeniti. Baš zato uh, želim da mi ta diploma bude pod navodnicima nekakvo osiguranje i da imam neko znanje ako se nešto ovdje promijeni ili shvatim da mi možda ovo bolje leži da se mogu prebaciti na neke takve ozbiljnije stvari, kako bi ljudi rekli, da. Jer gaming je da. Ali ne, definitivno je od uvijek bila ono želja da, da budem u toj industriji, tako da ako ne u samom tom nekakvom igranju igara ili mm. streamanju ili snimanju videa, ali volio bi biti u toj industriji na bilo koji način. A koji bi ti bio tipa osim evo ovog što sad znači streamaš i ne da si ono influencer, content creator, a, koja bi ti možda bila nekakva druga unutar gaminga, jesi ono ikad razmišljao kao jel bi možda radio ono igre, jel bi možda a, bio nekakav ono menadžer esports sports teama, jel imaš tu, jesi razmišljao tako nešto ono drugo što bi ti, što bi ti ležalo? Pa da, već dugo vremena je zapravo želja imati vlastitu organizaciju, vlastitu mm -hmm. gaming organizaciju i puno je tu bilo razgovora i s raznim firmama i ljudima i ekipama i to kako to sve funkcionira da se čisto upoznam s tim načinom poslovanja, ali još uvijek nekako ne vidim perspektivu kod nas da bi to moglo biti profitabilno i da bi moglo biti u ovom trenutku mm -hmm. uspješno, ali zato se nadam da će se ono u budućnosti neke stvari promijeniti da će to stvarno ono ta moja želja postati nekakva realnost i stvarnost. A, kad si krenuo, krenuo gemat, ono, kad, kad, kad se rodila ta ljubav prema gamingu? Pa doslovno ono, gejmam od valjda četvrtog, petog razreda na osnovne, ali to je bilo naš, ono, malo za zabavu i to. A onda negdje 7. 8. razred, Call of Duty 2, prošli smo na tu igricu i tu sam se onak apsolutno zaljubio. U, to je drugi svjetski rat ili Modern Warfare 2? Ne, ne, drugi svjetski, drugi svjetski Call svjetski of Duty da, da. 2, old school igrica. U igraonicama ili... Sam, normalno, doma je nije bilo interneta, ni diće ga na komp, vrti 60 fps, a ne možeš se kretat. Tako dakle, da bi imali smo jednu igraonicu u Križevcima i vikend, subota, nedelja od 10. jutro do 8. na večer od kad se otvori do kad mm -hmm. se ne zatvori ono peglanje tamo na maks. I onda tamo negdje kraj osmog razreda sam dobio ono prvi PC koji je zapravo mogao vrti to doma kako mm -hmm. se spada. I tu je ta ljubav prema gamingu, ono prerasla ljubav prema nogometu jer sam u to isto vrijeme trenirao u Slaven Belupu nogomet. Uvijek. I uvijek je to ono bilo neka želja mog okruženja, ono budi nogometaš kao potencijalan si mogao bi ovo, mogao bi ono. Ali ipak ljubav prema gamingu je tu prevladala i Call of Duty 2 me ono totalno, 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 u, totalno me uzeo, baš me uzeo. A, jeste imali tipa, ja se sjećam uh, iz naših dana igraonica, bilo uvijek fora kad želiš uh, da se neko mlađi od tebe makne. To su moji frendovi pogotovo radili, ja nisam, nisam bio takav, ali bila je fora stisni Altek 4 i dobit ćeš bazuku u Call of Duty 2. Ovaj, imaš možda neke tako ono, zanimljive priče iz igraonica ono, ili il neke stvari da kakav, kakav, si bio ono, jesi bio troll, jesi, jesi, volio ono zezat okolo ekipu ili si bio onak ono, straight edge kao ja sam samo, ja samo bolesno dobar igrač. Da, ne, uvijek sam bio dobrica, baš ono, nikad ti volio ulažiti u takve konflikte, ali normalno da je bilo tih stvari sa Alt F4 dok bi došli stariji u igraonicu da. i onda ono ugasiš igricu i onda ti odmah zove ono voditelj ali Do... ugasi u igricu, on je gotov kao šalji ga doma, njemu je vrijeme isteklo, normalno da je bilo, ali nas troje četvero mlađi koji smo se stvarno primili Call of Duty, a u to vrijeme koji smo ga baš voljeli grindat, uh, bili smo dosta dobri. Mm -hmm. I onda su nas tak, čak ti stari ono, pozivali, pošto je bilo 10 PC-eva, pa ono igra se 5 da, na 5, da. ono ko mini uvijek su nas zvali ono, da igramo zapravo s njima. A onda je bila jedna <laughs> Zapravo najzanimljivija situacija u igraonici, e, jedan Jan stari dečko, dok bi voditelj zatvorio, ostavio bi mu vikendom ključeve uh -huh. da nakon deset nakon radnog vremena se može igrati do kad god ono želiš u noć, do 6 jutro, 7, 8, do kad to uh -huh. no, opet ne dođe otvoriti igraonu. I ja sam tu, imao plaćeno do kraja radnog vremena, do 10 uh -huh. na večer. I nisam ja znao da će oni to napraviti, da će ljudi poslije ostati igrati. Sad došlo je deset ljudi koji su se organizirali da će doći igrat. I meni kao završi vrijeme i ja sad trebam doma. I ja sad vidim ono njih gdje se dolazi igrat, želim i ja igrat. Pa ja naravno. se ne želim dić. I ja se ne dam skom, pa znaš. I traje to deset minuta, oni mene uvjeravaju, ono moraš doma, gotovo ti je vrijeme, mi smo se organizirali i ne, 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 ja ne želim doma, ja želim igrat. I čovjek koji vodi igra, onu poludi i sve nas potjera doma. Uf. I tu sam dobio ono najveći hejt u životu, ono idućih mjesec dana niko nije htio više sa mnom igrati u igraonu, svi su me doslovno mrzili, tako da, ono. ali opet prošlo je to s a dobro, mislim, nisi se htio da, da dobro, to je lijepo, bio si, bio si komitan, bio si komitan sa <laughs> ba Baš se nisam htio da, da, i ono, onda ova moja mlađa ekipa koja isto neki od njih su imali plaćeno da igraju tu cijelu noć, mm -hmm. e, to me je najviše pogodilo jer onda sam, ono, izgubio sam frenda, oni se sad ljute na mene, više ne idem s dva frenda skupa u školu ujutro, jer sam ih zeznao, oni nisu mogli igrati cijelu noć kod, tako da je to bilo ono, dosta... Dosta škakljiva situacija. Jako škakljiva i dosta neugodna za mene. Jesmo, ali trebalo je. To mi je ja, valjda sa ovim jednim prijateljem Hrvajem s kojim se znamo, ono, od vrtića smo skupa. Tad se nismo jedno mjesec dana razgovarali, to je ono bilo najbolnijih mjesec dana, valjda ikad. Da, znači ono, opet, samo pokrenuli smo ono prekidima veze pričat, odmah na početku. Ovaj, a, a, znači, trenirao si, trenira si u Slavenu, a, Kak ti, je, kak ti je, bilo ono, to, nogometno, to nogometno iskustvo? Mislim, kažu kao od, od, koline je bila ono da si perspektivan igrač. Na kojoj si poziciji bio? Daj nam malo više o, o svojim ovim a, danima nogometa priče. Da, dani nogometa su krenuli već tamo ono, drugi razred osnovne škole, dok smo se preselili zapravo u Križevce, jer prije smo živjeli u jednom manjem selu. E, I onda kad smo se preselili u Križevce, krenuo sam trenirati nogomet i od, znači to je sedma, osma godina, sam igrao u Križevcima do sedmog razreda osnovne škole uh -huh. i onda kako igramo tu nekakvu regionalnu ligu i naća dva kluba koja su tad bila u prvoj ligi su bili slaven Belupo i Varaždin, odnosno Varteks. E, I oni su u to vrijeme ono, iz svih tih manjih klubova iz lige uvijek bi uzimali najbolje igrače kod uh -huh. sebe. I onda sam prije početka sedmog razreda sam prvi put dobio poziv od njih da idem s njima na jedan turnir u Francusku u Nicu. Mm, I kako to bilo? To je bilo ono apsolutno prekrasno, prekrasno iskustvo. Iako je za mene ono bilo, dolaziš u totalno novu sredinu, mm -hmm. u klub koji je najjači u toj našoj generaciji. Ti sad ono dolaziš tamo. Sva sreća znao sam jednog dečka, Roberta Bukovsa, koji mm -hmm. je bio u Slaven Belupu ono najbolji igrač i on je bio ono, alfa i omega te generacije. Koliko, by the way, sorry što prigam, koliko godina ti imaš u tom trenutku? E, 13. 13 godina. Da, 13 mm. godina. I sva sreća ono znam njega i on je tamo ono, kao što sam rekao, ono, glavnije i onda mi je bilo ono baš se lako uklopiti u tu cijelu ekipu mm. i taj prvi turnir, ono apsolutno prebrutalno iskustvo, druga država, znači, europski klubovi, veliki turnir, ono već smo bili u polufinalu, baš, baš ono prekrasno i onda nakon tog turnira sam dobio zapravo onaj poziv da baš prođem igrat kod njih. I igrao sam na poziciji srednje kveznog ili polu špice, uh -huh. ovisi koja je bila formacija. I to sam igrao znači 7. i razred osnovne i onda kad su krenule pripreme u prvom srednje, tad postaneš kadeta, kadeti tad počinju igrati prvu ligu i tu postaje ono malo ozbiljnije uh -huh. i drugčije pristup, treningi trening, i trening, svemu. Znači. Da, i tu je onda baš bilo ono, sad ili full commit u nogomet, da gejmalo se ili gaming i to, a opet nisam htio ići u srednju školu u Koprivnicu. Nisam se htio skroz preseliti u Koprivnicu ja sam cijelo vrijeme bio u Križevcima uhum. pa bi me uvijek neko vozio, nekad su bila i dva treninga dnevno, ali uvijek je tu bilo ono i mama i strina i stric koji bi me ono vodili na te treninge ono doslovno dva put dnevno Križevci i Koprivnica, Križevci Koprivnica. Dobro, znači ima baš ono u stvari lijepu potporu okoline za to. Ne, ne, apsolutno, mislim bez toga ne bi ništa to bilo moguće da nije obitelji bilo. ali da, onda bilo je upisati srednju u Koprivnici, preselit se u Koprivnicu i full se komitat nogometu. To bi bio onda, pretpostavljamo, u nekom učeničkom domu ili se ima nekom u Koprivnici? stanovi se dobiju, Aha, kao, stanovi... ali bude nas ono nas četvero mlaje, pošto pa, imaš 15 godina, da. ne? Bude nas, to je ono zgrada, kompleks stanova, di su ti mlađi igrači i uvijek je ono neko ko pazi na tebe, mm -hmm. ne? E, ali da, onda je bilo ili srednja u Koprivnici i komit na nogomet. Ja sam se odlučio za srednju u Križevcima, ipak malo još u tim godinama povuče te ekipa, ne želiš se odvojiti od svih tih ljudi s kojima si cijeli život. I onda kako sam upisao srednju u Križevcima, onda je stvarno bilo malo teže kombinirati taj nogomet, dva treninga dnevno sa srednjom. A to je meni cijelo vrijeme u posjeti bilo ono gaming, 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 želim gamat, želim gamat. I onda je na tim pripremama, zapravo prvim kadetskim pripremama sam ono odlučio, ok, nogomet odlučujem da ne želim biti komitan tome, vraćam se igrat nogomet u Križevce iz ljubavi uh -huh. I, i to da se ja mogu posvetiti uh, gamingu jer su tad krenuli i prvi lanovi i onda je to bilo rekao ono, želim se komitati u to. Jel to isto, jesi to isto rekao obitelji ono kao, ono ne želim, jel bilo kao ne želim nogomet i zbog ekipe i zato što ne želim se selit i jesu znali ono da ide i ovaj kao da postoji nešto što te interesira više od nogometa da su to bila video igra i onda našao ono kao jesu kak su, kak su reagirali ono u, u, tom trenutku šta je to znači prije više od ono 10 godina da, ovaj, imam zapravo ogromne sreće što ja imam jako razumnu mamu mm -hmm. i s njom živim od sedme godine, Sami smo, nas dvoje imamo, ono, apsolutno specifičan odnos uh -huh. i baš me uvijek podržavala i razumjela u svemu. Tako da ovaj, e, uvijek bi me shvatila kad bi joj objasnio, kad bi joj dao ono stvarno neke valjane argumente, jer onda kad je to prevagnulo da ipak, ok, treniram ja nogomet i dalje u Križevcima igram nogomet, jer uvijek je htjela ono da se bavim nekim sportom, Sportu, čisto radi. To, to, točno to, fizičke aktivnosti i to, e, ali stvarno, ne znam šta reći, nego da je bila ono apsolutna podrška u tome da, da napravim nešto u tom gamingu, jako normalno na početku je to bilo ono samo igraš igrice, to je glupo strošenje vremena i to. Mm -hmm. Ali onda ono kako su krenuli malo neki rezultati i dok god bi škola bila na prvom mjestu i dok kad mm -hmm. god bi se rješavale obaveze u školi, nisam imao problema s ovim. Nisam imao problema. I onda znači, kod 2 prva ljubav, A, što, dolazi, što dolazi nakon koda dva? Nakon Koda 2 dolazi League of Legends. Koda 2 je tad neko vrijeme bio na sceni. Igrica je počela padat normalno iz treninga, kod 4 je počeo preuzimat, nije uh -huh. mi se sviđala igrica, bila je apsolutno prebrza za mene u nekako ono s obzirom na kode 2 I taman je izašao League of Legends, doslovno ono beta sezona, ono pre-season, jedan friend slučajno naleti na igricu, uh -huh. instalira i igra i ja mu ona govorim dobro, ona kakve to gluposti igraš, ova igrica je ono apsolutno smeće, ovo neće trajati tjedan dana. A daj probaj, daj probaj, rekao nema šanse. I čovjek ostane spavati jednu večer kod mene i probudi se ujutro, ja još spavam i ja se budim, vidim ono mom kompu igra League da, da. of Legends. I sad ona mene malo to zainteresira, aj kad smo već kod mene malo da pogledam. I doslovno vidi mi se igrica, ono. i krenemo tak igrat League of Legends i kako se kaže, dok mm. kreneš igrat League of Legends, ne možeš prestati, možeš ti ne igrat, sad nisam igrao ne znam 3 godine, nakon 3 godine te neko pozove na game, odigrat ćeš game, ono uvijek, ne možeš prestati igrat tu igricu nikad. E, I onda sam stvarno htio u toj igrici napraviti nešto. Mm -hmm. I, ali nekako koliko god da sam se ono, mučio, borio, nisam mogao dospjet na tu razinu na kojoj sam htio biti. Mm -hmm. A što, što te sprečavalo u tome? Mislim ono kao, jel ti bilo jednostavno, nije ti ono... Kliknula ti je za casual play ili te nešto drugo ono, u samim mehanikama igre ili nešto te odbijalo? Da mislim ono kao lig je, lig je poznat po tome da imamo ono toksičnu zajednicu. ili to bio dio problema ili što te točno ono odbilo da, da, ne, ideš, da ne ideš dalje u, u lig? Pa zapravo me nije ništa odbilo nego znaš ono, dok nečemu posvetiš, ne znam, dvije godine, sam baš sam uzao dvije godine nak apsolutnog grinda mm -hmm. i dok skužiš da ne možeš probit, ne znam, Diamond 2 u to vrijeme, tad nije bilo ni Challengera ni Mastera, ali opet ono, top igrači su bili ono High Diamond 1 ili dok je još bio na ELO sistem, bili su ekstremno visoko na ELO sistemu. I mm -hmm. jednostavno ono, dok nakon dvije godine skužim, onak dao sam sve što mogu u tom trenutku i jednostavno mi ne leži ime mehanika igrice, možda nisam dovoljno fokusiran na te neki mikro i makro u igrici, ne obraćam dovoljno pažnje na to, možda još nisam imao ni dovoljno goina i nisam bio dovoljno zreo da kužim te nekakve stvari u igrici. I onda ono, sam sam sebi doslovno rekao, nije me baš ništa odbilo, ni taj toxic community, ni tim, ni ništa, nego sam ono skužio, ok, dvije godine ne ide, vrijeme je za nešto novo jer ovdje ono, doslovno sad gubim Lupoš vrijeme za ono što muzeja. želim. Da, da, došao sam do kraja i dalje ne ide. Dalje ne ide. I onda znači League of Legends zamjenjuješ sa Harsonom? Da, League of Legends sa Harsonom to je isto ono fora priča. U Zagrebu smo ja i dva cimera, između ostalog taj Hrvoje, friend kojeg znam od Vrtića. Ovaj s kojim si se, <laughs> s kojim si se tako je, zbog da, skupa smo u gamingu ono od uvijek. I isto tako bili smo nas troje skupa i u to vrijeme se igrao League of Legends ono. I nas je bilo troje, a imali smo dva PC-a u stanu. I onda je ono bilo dvojica igraju duo, jedan čila sa strane, pa se ono cijeli dan izmjenjujemo. Isto tako jedan dan se budimo, on na mom kompu igra taj Hearthstone. I sad ja i ovaj drugi cijener se budimo, rekao, kaj je sad ovo, kakva je ovo igrica, bacaš tu neke kartice, one se međusobno tuckaju. I isto tako rekao, ajde da ja probam i tu igricu, možda mi se i to svidi. I doslovno nakon tjedan dana skužim ono, ok, ova igrica zapravo koji ne treba previše mehanike, više je nekakva statističko-matematička igrica, matematika mi je od uvijek išla, ajde da probam, jel mogu neke u toj igrici. I vrlo, vrlo brzo ono, dolazim u taj najveći legend rank, ono, možda nakon dva mjeseca igranja. I onako rekao, ok, vidim, ovo je Blizzardova igrica, igrica se probija, kreće neki isport. E Ajmo vidjeti šta mogu ovdje. I onda sam se full, full komito u Hardston u naredne, ne znam, više od tri, skoro četiri godine. I zapravo su tu krenuli i moji prvi streamovi mm -hmm. i moja prva osvajanja lanova u Srbiji, u Sloveniji, u Hrvatskoj. Pa nastup za reprezentaciju dvije godine za redom na tom nekakvom svjetskom Hearthstone prvenstvu. Mm. I to je baš bio ono kako je to bilo za mene. kad igraš, kad igraš uh, za reprezentaciju ono na, na, svjetskom? Znam, bio sam uh, jedne godine na Bliskonu. Mm -hmm. I tipa ta ona atmosfera kad su igrali ono World Championship u, u Overwatchu, to je bilo nešto ono kao dosta ko da si na, na, ono, na nogometnoj utakmici. Uh, kako je tvoje bilo iskustvo ono igrat World Championship za, za repku? E, malo je to bio drugačiji format i to je zapravo bila blizzardova ideja, pošto je Hearthstone ona ono, ja, jana jana igrica, ne. Oni su osmislili super format DB e, iz svake države, odnosno skupljali su se poinci kroz taj leather sistem s obzirom na tvoj placement na kraju sezone. I onda su odlučili, došli su na zanimljivu ideju, da odabrali su 24 države iz cijelog svijeta, Hrvatska je bila jedna od njih, i da bude takav sistem da reprezentaciju predstavljaju po četiri igrača, iako mm -hmm. bi onda mi svi igrali skupa, ali bi se izmjenjivali tisto ko ono, drži miš, ali u principu igramo skupa. I onda bi na kraju tro mjeseća, ko bi bio iz te države najbolji po poenima Saladera koji su se skupljali ujedno i za svjetsko prvenstvo u Harstonu pojedinačno, Uh, on bi dobio direktan poziv u reprezentaciju i bio bi kapetan reprezentacije. I onda bi još sedam igrača, odnosno osam igrača po poincima bilo na listi za glasanje. Uh -huh. I onda kad su oni krenuli sa tim Hearthstone Global Gamesom, uh, svaka država je imala devet igrača na toj listi. Jedan je kapetan i sad bi community trebao odlučiti treba odlučit koja tri igrača žele još da ih predstavljaju. Sva sreća ono, mi smo u to vrijeme bili u Team Ancestralu. I strimali smo, nas dvoje ili troje smo strimali na Twitchu, tako da su nas ljudi iz community znali i obje godine za redom sam ja bio dva pojnca iza insane jednog dečka iz Splita koji je bio kapetan, uh -huh. dva puta za redom i onda je ono uvijek bilo, znaš, ja ćeš upast preko community vota ili nećeš, uh -huh. ali da, taj, taj streaming i to što sam posvajao te nekakve veće lanove koji su tad bili kod nas su mi zapravo ono pomogli da sam i prve i druge godine ono, imao najviše glasova i da sam imao šansu predstavljati repku. I to je baš ono, drugši je osjećaj, posebno je jer znaš da ne igraš za sebe, uh -huh. znaš da svi koji su votali za tebe da očekuju nešto. Nažalost, ni na, jednim, ni na, drugim, uh, ni na jednom ni na drugom turniru nismo napravili neki značajan rezultat. Jednom smo prošli skupi, na drugi put nismo. Ali baš ono, jedno prekrasno, prekrasno gaming iskustvo. Uh -huh. uh, i, evo da te pitam, ono s druge strane, Šta je točno ono za tebe u tom Hearthstone, jer ono spomenuo si i analitiku i, i ono da je više, da više strateške. A, zašto misliš da je Hardstone bio možda toliko ono uspješniji, osim naravno što dolazi ono s pedigreom Blizzardovim, zašto misliš da je puno, bio puno uspješniji možda nekih drugih hartaških igara koje ono nisu postigle takav uspjeh? Pa mislim da je Hearthstone je prva kartaška igra zapravo takva za koju sam ja znao, mislim, ko mali sam kartov pokemone, karta sam mm. Yu-Gi-Oh!, ali to je uvijek ono ostalo trading card game, da, ljudi da, su to da. voljeli kartati živo i to nikad se niko nije fokusirao na nekakav online ili gameplay toga na PC-u. E, kod Hearthstonea mi je bilo to zanimljivo što je zapravo igrica je djelovala jako jednostavno, e, UI je apsolutno mm. ono prekrasan, i posvećivali su jako puno vremena balance change da probaju svih tih devet heroja nekako ono balansirati, da igre se stvarno bude zabavna za igrat, bez obzira na to koje karte imaš, da možeš sa svim napraviti neki malo veći rezultat. Da, i nemam pojma, ono, od ovih drugih kartaških igara, dosta nakon Hearthstone nisam ničem htio ni dati šansu, jer je on bio mainstream, bio je najigraniji, najviše se moglo u njemu postići napraviti, tako da sam ono baš stiko na Hearthstone. I znači, ali ti si cijelo vrijeme u stvari vuko paralelku između tog nekakvog ono kompetitivnog uh, kompetitivnog aspekta Hardsona i, i streamanja. Um, ka, kak si to balansirao? Jesi ono jedno preko drugog? Jesi se morao u nekom trenutku odlučiti ok, sad ću biti ono više ono full time uh, streamer i malo ću staviti kompetitiv na stranu? Kak je to funkcioniralo ono kod tebe? Ne, kod mene je uvijek kompetitiv bio broj jedan. Uh -huh. e, iz razloga što u to vrijeme strimao sam na Twitchu i ne znam, neki pik gledatelja bi mi bio 50 i od toga ne možeš ono ništa konkretno napraviti ili živjeti ili ne znam šta, tako da je kompetitiv, obožavam kompetitiv, što god da radim, obožavam se na tijet, što god to bilo, tako da je kompetitiv uvijek bio na prvom mjestu, ali opet s druge strane, dok strimaš pušaš taj leder, taj high rank i onda opet igraš neke dekove koje ćeš istovremeno igrati na turniru. I ono ljudima bude zabavno ako si high rank, stvarno je zanimljivo za gledat high rank, ono bilo je sezona kad bi se borio ono za rank 1 u Europi i takve stvari, pa to ono budu streamovi koji su baš ono apsolutno zanimljivi za gledat. Uh -huh. Ovaj um, i onda nakon Hearthstone-a, što dolazi nakon Hearthstonea? E, nakon Hearthstone-a dolazi jedna mala pauza. Doslovno uh -huh. um, to je bilo dvije i ili 19, više nisam siguran. Kraj godine e, nisam igrao Hearthstone već neko vrijeme uh -huh. i u Srbiji se organizirao jedan LAN i ja sad ono više nemam karte, došle nove ekspanzije, nisam igrao igrice, ne znam koliko. Ali sam još uvijek u tom community -u. ljudi me znaju jer u tom community -u su bili većina ljudi moje godište. Uh -huh. I upoznao sam brdo, brdo ljudi iz Srbije, iz Bosne, iz Hrvatske s kojima sam još i dan danas ono prijatelj i bio je taj zadnji LAN u Srbiji ono bile aje dođi, ne moraš igrat, dođi ono na zafrkanciju nismo se dugo vidli, dolaze ovi, dolaze oni i onda rekao, ono okej, okay, hoće mi sad stvarno bit zadnji lan, odigrat ako već dolazim tamo, odigrat ću, friend mi je dao akaunt, napravio mi je dekove a to je ono bilo čisto odigrat iz ljubavi ono zadnji put tu igricu vidjet se s tom ekipom i kad sam se vratio s tog lana nekih mjesec dana sam baš onak razmišljao, ok, znači, Hearthstone, više ne, mi se ne igra, više mi se ne strima igrica, nekako ja moće da propada, iako ne propada, ali u moje glavi je takva perspektiva. Ti sam nekako ono zasitio si se toga. Upravo to, mm. upravo to. I, i kaj sad? I, I nemam ideju, znači, mobile gaming mi nije uopće u planu. I kako smo, ono, svako jutro bi otišli tak na kavu, nas pet, 6 i počeli smo malo, tako smo i Hearthstone između ostalog igrali na mobitelu, dva frenda su tako prvo našli jednu igricu, zvala se Tanks a Lot. Mm -hmm. e, igraš sa tankićima, isto 3 na 3, e, isto tako razni game modovi, skupljanje gemova, nogomet, mm -hmm. napucavanje, ali još ti tu možeš ono buildat svoj tank kao koliko hoćeš, ovaj dolje gusjenice, mm -hmm. pa gore oružje, ono ima različitih taktika. I igrica je stvarno ono obećavala da bi mogla postati ono nekakav zanimljiv mobile competitive. I sad nas troje koji smo to igrali, Izgrindali smo jedno mjesec i pol, dva, i kako je to bila doslovno beta igrice, komunicirali smo s njima preko Facebook njihove stranice, pošto je uh -huh. tad možda bilo ona tišću, dvije tišće ljudi na Facebook stranici, gdje su oni objavljivali šta će se događati s igricom, jer je nas to jako zanimalo. Jer veliki minus igrice je bio to što nije bilo friend liste. Mi nismo mogli igrati skupa, nego bi bili na kavi. Ok, imamo sad to isto vrijeme stiknut sti start. vrijeme sti možete igrati Pa ako ne. nas q -a -q -a, ne. I to je trajalo mjesec i pol, dva i ono, stalno smo im slali, ono, hoće li ta friend lista, ono, igrali bi skupa, igrica ima ovako potencijala, da ti ne pričam, ububali smo smaki, ono, 500 eura u dva mjeseca u igricu za koju niko nije čuo, mm. jer smo, ono, vidli neki potencijal. I ništa se nije događalo s tom igricom i to je Supercell vjerojatno iskoristio. E, oni su u 12. mjesecu global relisali Brawl Stars, mm -hmm. koji je zapravo vrlo, vrlo sličan toj igrici Tanks a Lot". Isto 3 na 3 sa raznim game modovima, samo sa puno, puno boljim user interfejsom, sa ono, jednostavnijom grafikom, sa jednostavnijim movementom, pucanjem i to. I isto friend nađe to, rekao, ajmo probati ovo, ono, ista je šema, zašto ne? I probali smo to igrati, isto tak, mi dok neke krenemo igrat, full i idemo, ono, pa kod puklo da puklo, ne? <laughs> E, isto smo ulupali brdo para da dođemo do toga da imamo sve što možemo igrati u igrici, uh -huh. ali to je doslovno u svakoj igrici ako želiš biti prvi po nekim trofejima moraš imati sve unutra. I nakon jedno dva i pol, tri mjeseca imamo sve, maksimalno grindamo i dolazimo na Liderborcu prvo, drugo i treće mjesto na stroje. I rekao, kaj sad? Uh -huh. Prvi smo na Liderborcu, nema nikakvih naznaka turnira, nema ničega ok, aj vrijeme je malo da počnemo upoznavati community. Pa smo počeli ulaziti u te razne klanove, klubove u Brawl Starsu, u Discord servere, malo počeli komunicirati s ljudima i igračima. I onda mi je tu ono jedan friend, taj Hrvoje, predložio kao da je ono prvi si na leaderboard u igrici mobilnoj koja bi djeci mogla biti zanimljiva. YouTube i platforma, možda nekog zanima koliko ti je trebalo i šta je trebalo da dođeš do toliko trofeja u toliko kratkom roku. Znači kod Hrvoje, Znači, <laughs> friend, s kojim je raskrstila zbog koda on tu stvari gura prema, prema, prema rađenju kontenta za, za Brawl Stars. Da, apsolutno. Mislim, jer on je, e, on je isto ako mlađi, dosta je radio i u Photoshopu i u Vegasu i u tim stvarima. Tako da i sve streamove, mi smo radili neke videe za Hearthstone koji su bili na engleskom, dok bi napravio neki dobar rezultat objašnjavanje nekog deka kako se igra i to, tako da ima i toga na youtube <clears throat> I u principu je on cijelo vrijeme ono bio uz mene i pogura me je dao u tome, kao ono daj snimi video da vidimo šta će se dogoditi. Ja ću ti ga iz ti mi snimi, iz ćemo ga ovako onak da vidimo kako bi to ispalo. I ja snimim prvi video, e, ne znam, mislim da se zvao ovnamo top igrače. Ja, jer smo ne. imali ono brdo gejmova protiv tih najboljih na svijetu Brawl Stars igrača kad smo ih pobjeđivali. I nakon dva ili tri videa na youtube jedno jutro se budim i zove me Coach Oak, profesor Oak, ovaj iz Clash royale uh -huh. E, mi smo se znali ono isto tako živo i kaže mi e z me su nexus e, organizira se turnir u Italiji u Brawl Starsu trebaju mu dva igrača s Balkana znam da si ti najbolji znam da si odnosno znam da si prvi po trofejima znam da imaš preko 18 godina predložio sam mu ono tebe da ti se javi da igraš s njim taj turnir ja ono, niš mi nije jasno, znaš još kaj se događa i zove me Supreme Nexus, ono čovjeka, znam jedino s YouTube-a, 500.000 subscribera, ono, apsolutno ogroman, ogroman gaming YouTuber. I samo me onak, e, sorry, nemam puno vremena, moram te pitat, moram im se javiti, ono, u roku pol sata, e, organizira se turnir u Italiji, sutra kreću kvalifikacije, ako se kvalificiramo, za tjedan dana letimo u Italiju. Može, normalno da može, imaš još koga, imam normalno tog frenda s kojim igram cijelo vrijeme, Dominio, odlično nas troje igramo skupa te kvalifikacije. I onda kako smo igrali skupa te kvalifikacije, njegova dužnost prema toj talijanskoj Clash organizaciji je bila da snima videe kako mi igramo mm -hmm. turnir. I to me zapravo ono, ekspresno poguralo na youtube jer komunikacija s njim, sprijateljili smo se, igrali smo skupa, družili smo se. U svakom svojem videu bi rekao, ej, Lavek je otvorio YouTube kanal ako vas zanima kak je došao do prvog mjesta, kako ovo, mm -hmm. kako ono. Bacite mu subscribe, postavit ću vam link dolje u, u opisu svog videa i tu je ona doslovno bilo od mene sa 500 subscribera gdje su me followovali 499 ljudi iz Križevaca koji me znaju ne, i jedan ne. koji me je slučajno vidio na 10.000 u manje od dva mjeseca. I to je ono za mene bio naš šok. Kaj sad? Kak sad snimat videe? Sad to više nije ono... I tu mi je zapravo nastala ona ta prva nekakva panika jer sam još uvijek bio ukočen, nisam se mogao opustiti ono skroz. Ali onda ono malo po malo, ono, rekao sam sad sebi, stikam se na taj pro gameplay, na competitive i snimam video o tome, pa šta bude, ono bude i samo je tako nastavilo rast. Jako je zanimljivo što si rekao da si, da si kao bio ukočen, jer jedna od prvih stvari ono kad smo se upoznali još za, za vrijeme Reboot Online Games Weeka, znači došao si uh, u studio i znači bio si ono skroz čiglo, ovako pušten, normalno i znači uključiš se ovak. Znači uključiš se ono u mod, uđeš odmah za streaming, uh, koliko ti je u stvari trebalo ono dugo da, da dođeš do toga da budeš da budeš onak opušten i opet da budeš onak zanimljiv i da pričaš jer ono isto si pričali smo ranije ono kao uh, mlađa ti je publika, e, pogotovo koja prati te mobilne igre, pa znaš ono, moraš i njima biti zanimljiv, pričali smo ono, obično, pogotovo klinci isto e, i djeca kad gledaju, vole glat vide, pa ono, mora sve biti dinamično i sve, kak ti to sve uspješ inkorporirati, a, a radiš streamove? E, što se tiče tipa samih videa, nikad se nisam trudio biti taj neki hyper u videima. Jer u mm. videima isto objašnjava nekakav, pod navodnicima, pro gameplay i to jer to mi je bio main fokus. A trebalo mi je sigurno nekih jedno četiri, pet mjeseci snimanja i strimanja da ono baš, baš ono sjednem na stolicu i to je kažeš i da se svičam sad i svađe s mamom, da se u sekundi da. svičam, bam, na streamu smo, da. sve super, idemo gejmat. Trebalo mi je da sigurno neki četiri, pet mjeseci da ono dođem do tog stadija, ali nisam se nikad ja ni previše na streamu fokusirao na to da budem zabavan, jer Nisi? većina, mislim većina, jer kao ne mogu jesi, znaš, pa ono kao valjda ti dolazi prirodno. E mešta. da, sad to je pitanje, jesam li ili nisam, možda nekome jesam, nekome nisam, možda me neko gleda jer sam zabavan, ali znam da me većina moje publike prati baš iz tog razloga jer sam bio prvi koji je mm -hmm. napravio neke rezultate i koji je prvi koji je radio na streamovima stvari koje druge ljudi nisu radili ili nisu mogli raditi. A ovaj neki zabavni dio, baš nikad nisam forso, nego jednostavno ono, tako bi mi došlo, jer na mojim streamovima ono, bilo je streamova di bi i poludio, di bi bio i ekstremno živčan, bilo je streamova di bi bio ekstremno sretan, ono dok si u dobrom vajbu, mm -hmm. dobra muzika, dobra ekipa, dobar gameplay, sve ono totalno uh, chill i ljudima možda to bude zabavno. Tako da ono, bilo je apsolutno svega kod mene. Strimaš na YouTube ili na Twitchu? Uh, ne, Twitch nisam nikad streamao, Brawl Stars. Uh... Jer ono, zanimalo me šta se dogodilo sa tvojim ona, Twitch kanalom. I rekao si tipa, i znam da uvijek kad streameri kreću um, pričat, ono kao, joj mučili smo se, znaš ono, nekad snimaš za dvoje, troje, četvero ljudi ono, streamaš na Twitchu, mučiš se, rekao si da si ono, u stvari, prije nego si napravio ovu pauzu imao si nekakvih 50 ljudi, što nije tipa sad, ne znam ono, brojka od 500 ljudi, ali naš ono kao, isto je ono, pristojan broj pratitelja, ono, ne znam, koji te, koji te gleda. Um, jesi streamao na engleskom, jesi streamao Hearthstone na hrvatskom, kak' je to bilo? Hearthstone sam st streamao isključivo na hrvatskom. Sve, moj, moj svaki stream, moj svaki kontent je bio na hrvatskom, osim tih nekih videa koje sam mm -hmm. radio na engleskom, nismo objašnjavali neke dekove, ali nemam pojma. Tih 50 ljudi, da, dobar community, mm -hmm. za Twitch u to vrijeme, apsolutno solidno ali nije zadovoljavalo moje apetite koje sam htio. I onda sam znao da ili moram napraviti neki ekstremno, ekstremno velik svjetski rezultat i prebaciti se na engleski, gdje će ono svjetski community čut za mene, aha gledaj svoj ovaj turnir, streama, ajde da bacim oko, pa ako mi je zanimljivo, ako je dobar gameplay, pratit ću ga. To se nažalost nije nikad na Twitchu ostvarilo, tako da Brawl Stars nisam ni pokušao streamat na Twitchu jer sam znao da publika mobile gaminga i takvih igara nije na, nije na toj platformi, ne. Tako da moji prvi streamovi su bili na youtube -u. to je bilo sigurno neki godinu i pol, dvije. I onda mi je došla prva ponuda od jedne streaming platforme The Live, gdje mm -hmm. su mi ponudili ugovor prvo na tri mjeseca za neku prvu malo ozbiljniju svotu novca. Da streamam kod njih, tamo sam streamao tri mjeseca i onda je to bio dosta težak period prebacivanja publike s jedne Svjetno. platforme mm -hmm. na drugu. I tu sam zapravo dosta istragalo ali sam zato imao dobru šemu, nisu me forsirali da žele ekskluzivne streamove, pa bi ja upalio YouTube i The Live u isto vrijeme, pa nakon sat vremena, ok, aj sad nastavljamo stream na The live pa mi dođe, ne znam, u to vrijeme sam imao baš, baš dobru glavnost na youtube ono to je bilo average, ali se 1500 viewera, pa od tih 1500 prebaci možda nekih 300, 400 na The Live i onda tako malo, pomalo, malo, pomalo, ali nikad ne možeš prebaciti cijelu publiku Cijelo na pubu. drugu platformu, to je mlađa publika, oni dok su stikani na jednu platformu, neki su se normalno i ljutili na mene, zašto to radiš, jer im možda nije bilo jasno i to. E, I onda sam prekinuo suradnju sa The live i taman je došao trovo. Uh -huh. I odbio sam proć na trovo, opet iz tog razloga sad sam se vratio na YouTube. Sad će opet sa YouTube-a morat šaltat publiku na neku treću platformu. Nisam znao više kako to napraviti i kako će to ljudi prihvatiti. E, tako da nisam krenuo odmah sa Trovom, pustio sam nekih 3-4 mjeseca i zapravo su mi drugi balkanski streameri odradili velik posao jer su oni već 3-4 mjeseca strimali na Trovu, već je dobar dio community-a ja znao za platformu i prošao tamo, tako da mi je to bio baš, baš ono, dosta, dosta lakši transition koja ti je, sad kad pričamo baš o tim platformama za streamanje, koja ti je možda ono po funkcionalnostima, koja ti je najviše odgovarala? Naravno, ono, bit ćeš na onoj gdje imaš najviše publike, ali ono, baš za streaming, jel ti bio najbolji Twitch, uh, uh, The Live, uh, YouTube ili sad Trovo? Koja ti je ono, na koji se, ne znam, osjećaš najugodnije, koja ti ima najbolju nekakve funkcionalnosti za ono što u stvari, ti, ti hoćeš raditi? E, iskreno, za mene Twitch, jer dozvoljava najviše, iako su i oni sad postrožili nekakve mjere. Trovo, isto s druge strane, nema ta stroga copyright pravila ne puštanja muzike i to i to me iznimno živcira na YouTube-u. Što dok streamam na youtube ako želim monetiziran stream, moram puštati no copyright sound -e, Jer nisam u nikakvoj ovoj mreži, ne želim ući u mrežu. Uh, i onda moram puštati no copyright soundse, a meni, ko meni, mm -hmm. muzika me full me hype -a ono dok igram. Uh, tako da Trovo mi je apsolutno nekako jako dobro balansiran između tog omjera mogu puštati šta želim, mogu igrati šta želim, imam dobru interakciju sa publikom jer imaju te nekakve mane koje ljudi dobivaju za džabe pa preko tih mana ostvaraju neku komunikaciju sa mnom mm -hmm. pa opet imaju te eliksire, imaju te nekakve svoje uh, načine za pod navodnicima donacije nekakve. I mogu reći da, da mi baš, baš mi odgovara streamat na trovu, da mi je trenutno ono, ono, naj, okay. najbolja platforma za stream. I rekao si ono isto i da te Supreme, da te bio pogurok. Koji su možda tebi, ajmo ovako, <laughs> najdraži Uh, youtuberi iz regije. Možda ne samo nužno za ono kompetitiv, nego ono, uh, koji, ono, jel ti nekog pratiš ono baš, osim podcast inkubatora? <laughs> da, <laughs> ne, mislim, uh, da budem iskren sad, da mogu reći da baš pratim, pratim nekoga, mm -hmm. ono da mu gledam svaki video, da mu visim na streamovima da. i to, apsolutno ne, jer M27 gojina nije mi to više, znaš ono, toliko ekstremno zanimljivo, ali mogu reći da ono iz regije, Jako, jako puno youtubera i streamera, da sam dobar s njima i da su mi i brutalni content kreatori i streameri i brutalni osobe od Suprima koji je bio prvi tu ono dok, dok me nitko nije znao. I čovjek nije imao apsolutno niti jedan razlog da mi pomogne ono jer ništa nije imao od toga nikad. Ali pomogao mi je nenormalno puno. Marko KC koji mi dan-danas pomaže na razne načine i koji je apsolutno brutalan ti onda od Vekija, Iđe, Malajskog, Molea, tih FIFA youtubera, Clash Royale, Ma ima ih, jednostavno ih toliko ima da ono, sad mi je žao da nekog zaboravim da, da, da ga da ne nabrojim, jer stvarno ih cijenim i baš mi je drago zapravo da sam preko tog youtube i te platforme upoznao zapravo ljude i mogo pričati s njima i otići s njima na kavu i na neki ručak i vidjeti kakvi su zapravo oni ono behind the scenes. Mm -hmm. Šta bih rekao, kako je ono uh, generalno stanje uh, možda to nekakve YouTube scene a, u Hrvatskoj. Ono, kao, možda koliko se ono promijenilo, ovo sad radiš već, ono, da. nekoliko godina, ono, dugo si, dugo si, u tome. Što se promijenilo, jel, jel, ono, jel bilo divlje prije, jel divlje sad, jel ono, kao, koliko se to nekak, kak, kak, se ponaša taj ono, jer to je jedan potpuno drugi ekosustav za koji ja mislim da mnogo ljudi u stvari uopće ne zna kak funkcionira. Znaš ono kao, ljudi ono koji imaju po pola milijuna pratitelja, ono koji bi možda za, ono, za mainstream oblike bili, ono, wow, mm -hmm. znači ljudi uopće ne znaju za njih. Pa što se tiče YouTube scene, ne znam, iskreno ne pratim uopće mm -hmm. šta se događa i ako pratim, pratim isključivo gaming YouTube scenu. E, ova popularnija YouTube scena od tih nekakvih YouTubera, uvijek se spominju Baka Prase, čoda, Janko, Muđa je za mene gaming A. youtuber i, je, je. kojeg ono, iznimno, iznimno cijenim jer je full posvećen gamingu, ali jednostavno ne, ne, ne pratim ovaj, taj drugi dio youtube e, Pričalo se uvijek i naletio bi na vide drama ova, drama ona... Šta misliš ovaj o tom, ovim... ono, jel to, jel to, ono, jel to vidiš i dobro nakon ono kaj radite? A, iz moje perspektive, ne znam, ne, ne, ne bih htio vrijeđati nekog i to, ali za mene je to ono, prosto maloumno. Ako ti imaš potrebu s nekim online raspravljati stvari. Možda ja krivo to svačam jer ja jednostavno nisam takav lik. Nikad ti neću online reći nešto ili prijetiti se online ili ne znam. Ako imam problem s tobom, ono, doći no. ću ti i reći ću ti, gle, smeta mi to i to, to i to. Ne mora apsolutno niko znati za to. Tako da sam... Ne, ne, ne podržavam takve stvari zato ni ne pratim takve stvari i takve stvari me ne zanimaju ali opet s druge strane razumijem na neki način razumijem ljude koji to rade jer rade to zbog pregleda, zbog brojeva takve, ljudi, takve stvari privlače ljude pogotovo isto e, mlađu publiku e, mislim da to je ono jednostavno koliko, nema nikakvu pozitivnu stvar koliko, koliko misliš da postoji uh, nekakva odgovornost uh, tih kreatora sadržaja, pogotovo jer znaju da ih prati ono mlađa publika i tebe prati mlađa publika. I znači ono kao, koliko stvari je odgovornost između ostalog naravno, prva odgovornost je na roditeljima, to uvijek ide. Absolutno. znači, ono, zaplasirati nekakav sadržaj koji, našano kao, nije namijenjen za djecu, a, a djeca ga, ono, i tapaju je ništa. Um, I mislim, kak si se ti, ono, ti si, dobro, ti si imao baš ono specifično, radiš gameplay, radiš, um, radiš, dobar gameplay, pokazuješ ljudima kako bi dobar u nečemu, ali znaš ono kao, kak si se ti isto to nosio s tim da, ono, radiš kontent koji specifično, znaš ono, ono, nije, je za sve, ali opet znaš ko ti je ko audience? Pa, iskreno, um, odgovornost je velika, ali normalno, roditelji su prva odgovornost, ali opet, ako tebe neko prati i znaš da te prati na dnevnoj bazi, želiš mu biti na neki način primjer. Bilo to ponašanjem, bilo to načinom izražavanja, bilo to gameplayom, bilo to savjetima, nečim. E, I puno ljudi ne obraća pažnju na to i odbija tu odgovornost. I to je ono što meni najviše smeta. Jer ako tebe neko prati i ti radiš stvari koje on u tom trenutku ne može. Recimo, ja pušam rank 35, 80 ili 90%, ma i više, 95% ljudi koji me gleda ne može ispušati rank 35 jer jednostavno nemaju dovoljno skila za to. Isto tako, dođe, ne znam, sada ja snimim video, kupio sam penthouse i, i Lamborghinija. 99% ljudi to ne može napraviti i onda kroz taj neki moj način izražavanja, bahatosti, možda odnosu prema takvim stvarima, djeca to doživljavaju na način, aha, vidi, on snima za YouTube, ima to i ja bi to htio. Idem se sad i ja ponašat tak bahato arogantno biti ovakav biti onakav izražavati se na razne načine a možda budem ja drugima zanimljiv i normalno da pokupe onda uglavnom djeca kupe loše stvari a loše stvari su im zanimljivije nego one dobre i počnu se ponašati ono na nekakve razne načine i izražavati se ono ružnim riječima i takvim stvarima tako da ono ne znam zašto ljudi odbijaju tu odgovornost koju imaju a imaju je se imao možda nekakve ono nekakvih ono škakljivih interakcija ono s fanovima di znaš ono, kao možda neko previše ili zabrije ili si misli da ste ono naša ono najbolji frendovi a niste ili je imao nekakvih ono čudnih situacija? Pa da, bilo je, bilo je apsolutno pogotovo dok bi me vili negdje, negdje, vani, ali opet um, to je za mene još uvijek dijete, netko 13-14 mm -hmm. godina, ja sad imam 27 i, i razumijem, ti si mu heroj, ne? Upravo to. Uh, I kakve god scene da su bile, nikad ih nisam doživio, osim ako neko nije bio bezobrazan ili nešto, ali do sad u nikad nije, online ćemo vidjeti svega, da. ali dobro, to su stvari koje jednostavno izignoriram i koje su mi nebitne. Ali ono uživo, ne znam, bili smo, tipa prošlo ljeto smo bili na moru, ja i tri frenda, ono na plaži smo i dolaze tri dečka, imaju 13 godina svi trojica i ono vide me i onda prvo dođu ono može slika, može slika, pa onda mi sjednemo u kafiću, oni do nas, znaš ono, k'o da te prate pa cijelo vrijeme nešto dobacuju, ja njih razumijem, žele ući ono u nekakvu komunikaciju, mm. a ne, ja, ja sam jednostavno takav, volim djecu i ne mogu mu reći ne, naš ono... Da, da. O, sad dok imaš priliku, može, budi s nama jer tu sam još dva sata i odeo. Da. A, ovaj, a, priča, si, priča si o glazbi a, i koliko to ono, u stvari, hajpa dok igraš. Koji su ti možda nekakva ono, najbolja glazba a, za nabrijavanje prije prije gejma? Kako si glazba, na generalno? Imaš nekakav, ono, kao glazbeni put koji možemo pratiti? Uh, ili, kako kak to izgleda, ima nekakav najdraži žanar ili jednostavno, a, ah, slušam sve. Da, e, baš sam, ono, mogu reći, lik sam koji sluša sve i baš mi ono ovisi o mudu, nekad mi baš paše ono, ne znam, mm -hmm. balkanski rep trap, pa drugi dan mi paše m, tužne strane pjesme, pa treći dan puštam, ne znam, nekakvu kafansku jer sam baš nabrijan, sad <laughs> bi išao van. Koja ti kafanska? Koja mi je najdraža kafanska? A ponoć. Ponoć? U to ne znam. Ne znaš, ne, onda, Bo, bolje ne. da ne Ja znam. jako volim milicu bolje i tri čaše. Uff, okej. Okay. To je već za mene lagani, lagani pop. A to, mi, to, je, a to, to nije je, kafanska. To, da, to nije kafanska. je baš ono, znaš da dođeš van, podereš sve sa sebe i imaš doma odmah. Jesi ikad baš ono došao i imao takav trenutak gdje bi kao idemo, gumbi pucaju na košuljama i... A, znaš kaj je fora? Jesam. Uh -huh. e, ali ja ti ne pijem. Ja u životu nisam popio čašu alkohola. Znači jednostavno si ono, kao prirodno si ono, možeš se zabaviti. Da, mo da definitivno. E, I to mi većina ljudi ne vjeruje. Znaš ono, sad kad nekom dođe sa 27 godina i ono kaže, fakat u životu nisam popio nikad ni jednu čašu alkohola. I onda daje onak svi, daj. Znači kaj, ona, kaj me lažaš, ona, kaj pričaš gluposti. <laughs> ljudi koji me znaju, znaju da je tak. i bilo je ono par situacija, tipa ono, Pogodi me neka pjesma, peto jutro, vani smo, već mi je svega dosta, bam, razderem košulju, ono, bez veze, nisam pijan, ništa, nek jednostavno mi je brutalno. Osjetio tog, si tu pjesmu. Upravo to, znaš, ono, pogodila me. I onda drugi dan, ono, sjednemo na kavu i dođe ono lik koji znam iz poznanstva i ono, pozdravi me, koksi si se ti jučer, ono, ubio, stari, ono, nisi normalan. Znam da nisam normalan, ali ono, nisam se ubio. <laughs> A daj, kada priče gluposti, bio si pijan, jedva si hodao tam po klubu, rekao, stari ti si očito bio toliko pijan da, da ne znaš ni kaj <laughs> Ja ravna stopala i zato, <laughs> zato nisam dobro hodao. A, <laughs> Upravo to. Ali vratimo se znači na muziku, koju, koju znači, sve, koja ti je za, baš kad, kad strimaš ono, imaš nekakav ono go to? E, pa trenutno mi je nekakav da, go to, balkanski taj rap, trap, mm. klinac mi je ono trenutno broj jedan, baš ga ono, obožavam ga slušati i, hajpaju me stare pjesme i novije su ono malo dublje i fascinantno mi je to da dečko sa 21-22 godine ima toliko ono duboke i brutalne tekstove. E, ne mogu vjerovati ono da je to sve uspio napraviti s toliko malo godina, tako da ga ono iznimno cijenim i obožavam ga slušati. I normalno sad ove koje su najpopularnije di god da izađeš, ne znam, od relje, devita, vojaža i takve stvari. Stvarno bude ono nekih koje me hajpaju, a ja opet znam da je to i publici nekako ono možda i najzanimljivije, pa onda je uglavnom to playlista, ali onda 12, pola, 1, .30, 1 jutro, Ja, Naca, Luka, samo, ono, samo šaltanje i, i, i lom, do, do kad ti se da strivat. znači, rekao si, ne, ne cugaš, ali izlaziš van, ko je ti je neko možda ono najbolje mjesto za, za izaći u Zagrebcu? A, u Zagrebu, u Zagrebcu, u Zagrebu, a ko je u Križevcima? A, pa ti budem iskren, od kad je krenula korona, do danas, ne znam jesam sam bio vani više od pet puta. Uh -huh. Bilo je ono razdoblje od 18. do 22. 23. ono samo izlaz, izlasti, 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 ono to ti je broj jedan. Najzabavniji dio ono tjedna. Ali sad u zadnje vrijeme uopće ne izlazim, tako da dok izađem u Zagrebu, evo gdje sam zadnje bio, bili smo u Urnebesu, bili smo u H2O, a u Križevcima to je ona mala sredina i doslovno je ona jedan kafić slash klub, mm -hmm. di friend je DJ pa smo uvijek ono bili, bili tamo. Mm. I sad dolazimo, uh, jel mi možeš opisat proces uh, snimanja tvoje pjesme, nisi bolji? Kako je došlo do ideju da je napraviš, ne znam jesi, ne znam jesi priča o tome, ali mene zanima jer ja ne znam pozadinsku priču iza svega, jesi imao ikad nekakve glazbene ovaj, ambicije jer ono kao, fakat nije loša stvar. Pa iskreno nisam nikad pa to mi je bio prvi susret e, sa muzikom. A na ideju sam došao tako jer sam vidio da su neki e, balkanski Brawl Stars youtuberi su snimili pjesmu o igrisi. I pošto je ta tigrica bila ono u iznimnom, iznimnom treningu, vidio sam da te brojke na njihove pjesme, one lupaju pola milje milju, što je bilo za mene u tom trenutku jako, jako puno, jer su mi vide i ne znam, top video mi je bio, ajmo reći, 350, 400 tisuća. I onda rekao, pa je da probam prvo napisati tekst, da vidim ili ja uopće sam sposoban ili mogu napisati neki tekst mm -hmm. koji bude vezan isključivo za Brawl, za Brawl Stars. Stars, ne, yeah. sa svim tim elementima Brawl Starsa. I onak sam jedno popodne i ono krenem tak tipkat malo, pisat, pisati ne, ne, znam ni sam kaj da mislim. I sad to ono isto tak dva frenda, ona kažem kao napravio je pjesma, Oni je daj kaj si normalan, kak ti pjesma star i ono, Nema te veze s vezom, kaj, kakva pjesma, ma kao za Brawl Stars, a reko ajde to nije pjesma, pjesma, to je više ono za neki target publike e, gaming. I onda sam im ono dao tekst da pročitaju, onako mogu ono fora zvuča, znaš ono na neki fora bitak se dobro odradi neki spot, dobro snimanje, dobar mix master, moglo bi zvučat zanimljivo. I sad ja nemam pojma, on mix ma, kakav mix master, kaj, kaj, nije da ja dođem na mikrofon, bam bam bam, bit iza i pjesma je gotova, ne? Da, i onda zapravo sam pričao s jednim dečkom koji se baš bavi muzikom i onda dok mi on to malo sve objasnio kako to funkcionira. Uh, onda su mi tu uh, Good Game uh -huh. i još jedan studio Davor Defčić iz Zagreba uletili kao sponzori spota koji su mi onda pokrili sve te troškove jer sad meni se ne bi isplatilo samom ne znam ulupat, ne znam 500 eura je bio edit spota, 500 eura je snimanje u studiju, 300 eura je ovo, 500 eura je kamera, lupa 2000 eura na, u principu za ništa, uh -huh. ali sva sreća uletili su mi i oni. I onda smo ono tak malo po malo, friend Jan koji se bavi snimanjem, mi je snimio spot u Križevcima, ono na tih više lokacija. Onda smo sve te materijale slali Debagu koji je dita, ono spotove, sada Devitu, svim youtuberima je on spot. I onda je on napravio spot, snimanje smo odradili u tom Studio Davor devčić u Zagrebu, on je odradio Mixi Master. I na kraju je to isto baš jedan ono, na kraju uspješan projekt i to me ono, to je baš, baš oduševilo jer stvarno nisam očekio i jel planiraš napraviti nekakav follow-up ili ti je ovo kao one and done, hoćeš biti one hit wonder ili ćeš napraviti još koju pjesmu, možda onak ono kroz pet godina album napraviti neki. A <laughs> vidiš, to je sad zanimljivo pitanje. E, mislio sam, već duže ona razmišljam o tome, zanima me šta bi se desilo kad bi napravio baš pjesmu pjesmu, ajmo mm -hmm. reći nekakav a, rap slash trap pjesmu. E, Kako bi ljudi to prihvatili? Jer ja sam apsolutno lik koji nema veze s muzikom, mm. koji ne pjeva dobro, koji nam pojma. Ali opet u sve te današnje tehnologije svako može dobro zvučati. I baš sam razmišljao o tome da napravim baš nekakvu pjesmu, da ju plasiram i čisto da vidim ono znati želje radi kak to može proći i da li uopće može proći. Tako da imam u planu, ali ne mogu reći da će to biti za tri mjesta, Mjese. pol godine, godinu, ali 90% sam siguran da nekad hoće. Da tvoja dobro, to su, to su super vijesti. To rekao sam da ću te još pitat za, za tenisice, ono kao imaš, imaš, i ako ti se pogleda malo pro po insta, imaš, imaš dobar modni izričaj. <laughs> ovaj, što, što ne više voliš kod dobrih šuza? E, pa šuze su zapravo, jedini e, modni e, dodatak, šta god to bilo, e, na koje se baš ono loži. Ovo, majice, hlače, to mi je sve onak Satovi? Ne? Ne, ni, ne, ništa pretjerano, baš ekstremno tenisice. doslovno majicu i hlače može mi mama otići u dućani i mi bilo koje nosiću. Aha. A tenisice s druge strane neću, ne znam, imam baš nekakav taj, pod navodnici on je baš fetiš, ali ono, volim te tenisice koje su drugačije, koje Aha. su onak totalno jako, jako rijetko kad ćeš vidjeti da ih neko nosi. I to onda budu takve tenisice i onda ono, dok ih neko vidi ili mi kaže ono, od ekipe koja me zna, brutalne sa tenisice ili, su mi, će mi reći buraz odvratne su ono, ove ne bi nikad dobila na nogu. I, a to je, to je, to, je, meni fora, volim takve stvari i da tenisice su mi baš ono, moraju biti drugačije od većine koje nose drugi. Jel imaš možda kad ideš na, kad ideš na lanove, kad ideš na, uh, na natjecanja, imaš možda nekakav ono, jesi praznovjeren oko toga tipa onak, e, ne ono tipa moram nositi iste gaće s ono, svaki put kad igram, ali, ali imaš, imaš nekakav možda ritual prije, uh, prije nekakvog ono velikog gema koji, koji si radiš, ili jednostavno si on uvijek u zoni, idemo, ja uzimam i tabli rokamo i gotovo. Da, ne, imam uh, od početka imam taj mindset kaj god sam radio i kaj god sam igrao najbolji sam. Uh -huh. e, tak sam posložen u svojoj glavi ja ne, ne, tvrdim da sam najbolji, ali želim imati taj mindset kad ulazim u turnir, kad ulazim u game, želim imati taj mindset najbolji sam. I e, ne, nemam te nikakve ono, ta praznovjera, te rituale, mislim da sad ono, ako bučem ovu majicu ili ove tenisice, s njima mm. sam osvojio ovaj turnir, pa sad ako ih opet obučem svoji ću opet, tako ono, ne obraćam pažnju na takve stvari, nego ono, iznimno fokus na to što slijedi. A... Prošle godine si nakon dugo vremena osvojio jedan 1 Adria ligu u Brawl Starsu. Ove godine, sad si mi rekao da ste prvi u kvalifikacijama. Um, šta je, znači, koji je, je nekakav cilj uh, za, za, ove godinu sa, sa ekipom Flowa? Da, više nismo Flow, trenutno se zovemo Zidari. Ali sad, to je bila jedna sprdnja jer smo pušali jedan rang 35 i onda sam se ja s jednim brawlerom cijelo vrijeme u zid zaletavo. I onda su me oni trolali i onda smo se nazvali Zidare, ali sad kako kreće playoff premijenili smo ime nazad u Salada de Frutas. To je inače mm -hmm. tim, tak se zovu Johnny i Andrej kad igre ove velike europske turnire. Mm -hmm. I oni su sad doslovno na razini di su S-tier u svijetu, di ih cijene svi svjetski timovi i prepisaju sa svim najboljim svjetskim timovima. E, I ja igram e, sa njima. E, tako da sad se zovemo Salada, ali da, ta ja, Adria Liga mi je dugo, dugo bila trnu u oku još tamo od druge sezone Hardstona kad sam izgubio grand finale u Harstonu i bio drugi ono za doslovno one card draw i, i od tad nisam osvojio A1 Adria ligu i napokon prošle godine smo uspjeli, nakon što smo gubili 2-0, već su me ono sprzali da on totalni krs, ono gubimo 2-0 Znam da smo najjačiji, ja gubimo 2-0, rekao će se so, opet desiti, ćemo opet biti drugi na A1 Adria Ligi. Ali uspjeli smo preokrenuti. uspjeli smo svoj 3 mm -hmm. to nam je bilo žao jer nije bilo lana zbog mm -hmm. situacije sa koronom. Uh, a sad ove godine završili su te prve kvalifikacije, bili smo prvi po pojncima, sutra baš kreće taj Swiss format, borba za top 4. Ali mi je najveći hype što se nadam da će na kraju godine biti tribut gamer mm -hmm. i da ću nakon 3 godine opet sjest na binu i, i odigrat potencijalno moj zadnji kompetitiv plan u Brawl Starsu. Ne kažem da će biti zadnji, ali potencijalno bi mogao. Potencijalno zadnji. I evo, prije nego što te prebacimo na, na igranje Gran Turizma 7, koji su ti neki evo, ono, planovi za, za budućnost? Generalno, ne mora biti nužno vezano samo za gaming, samo, samo, samo za Luku. Ne za Laveka, nego što je, šta je, ono, je u zvijezama zapisano za Luku? To je jedna zapisana za luku. Prvi korak je sad apsolutno taj, napisati taj diplomski obrani to, da to maknemo z dnevnog reda. A, a nakon toga, ne znam, nisam lik koji voli planirati stvari unaprijed. naprijed. Mm -hmm. Tako da ono, šta će biti, bit će. Imam te nekakve ideje i planove koji bi volio da se ostvare. Ako se ostvare super, ako se ne ostvare opet dobro, šta god bude. Ves, slušat ćemo pjesmu. <laughs> ba pjesme ćemo doći kad <laughs> uh, Ok, uh, mi se sad vidimo, probacit ćemo se na Gran Turizmo. Uh, idemo vidjeti uh, kakav će Luka odvoziti krug. Uh, vidimo se brzo. I evo imenjače, dolazimo do segmenta Grand Turizma 7 a, i ti si tražio, znači da ne želiš nikakvu pomoć umjetne inteligencije, znači želiš sve ovo odraditi sam, a, bez pomoći u kočenju, a, u, a, da vidiš gdje ti je područje kad trebaš kočiti, odnosno indikator, znači neće igra ni automatski kočiti ni ništa. A, Gala je postavio vrijeme sa tim postavkama, siguran sam da će on u jednom trenutku htjeti. Uh, napraviti ovo bez, ali idemo vidjeti uh, možeš li, li srušiti ovo vrijeme od 3.05.297. Uh, sa... Uf. A? Mislim da će biti bit zanimljivo, jer... Nisam puno igrao igricu, tako da, da, mi, ali mislim da je puno zanimljivije ako sve moram sam, ako sam moram kočiti, ako sam moram ubrzavati, sam davat gas i sve. Ali sad ćemo vidjeti kako ću se snaći, ću imat dobre putanje, ću imat dobro, dobro područje kočenja i to. Sad ćemo to vidjeti odmah na prvom zavoju. Ako izletim na prvom zavoju... Ovaj prvi zavoj je zeznut. Znači da nije dobro. Evo. Nije dobro. Kasno kočenje, ali dobro imam tu nečiju sjenku. Da, da. Koju ću probat pratit. Ovo je dobra sjenka. Ovo je dobra sjenka. To je neka sjenka koja drži rekord staze, a? a da, koja drži rekord staze. Ne znamo koji je iz produkcije podcast inkubatora postavio, ali netko jest, tako da možda će biti Viš da će biti na kraju neimenovani heroj podcast inkubatora kao, kao prvo vrijeme, iako naravno to nije regularno vrijeme. Ne gleda se, jer eto moramo mi isto testirati ovaj, postavke i sve na ovim automobilima. Kako ti se čini upravljati bez, bez ičega? jel ti ono napeto je? Pa mislim i doma sam, sam tak igro vidim da mi auto drifta i to. A, dobro, prvi krug moram se upoznati samo malo sa stazom da vidim di moram kočit. Onaj prvi zavaj je gadan, onda ovaj zavaj je gadan. Sam te iskući, pa gore imam desnu mapu. Mogu bi ja malo baciti to koji zavaj je opasan gdje moram kočiti. Moraš gledati malo na mini mapu. Ono. Da, da, apsolutno, apsolutno. Mislim, staza nije lagana, zato smo ju uzeli. Uh, autodrome, uvijek mu zaboravim ime. Kako se zove? Lago, Mađio? Tako nešto. Ne, da, Lago Maggiore. Maggiore, Maggiore. Maggiore, Maggiore Lago mađiore. A to je za prave magičare, znači da. staza. Ali dugačka je, dugačka je, to mi se sviđa. A je, pa moramo imati bar ono, tri minute, jedan krug. se. Ti je, to ti je sve proračunato. Razumiješ kao segment deset minuta, tri minute krug, pa jednostavno matematika. <laughs> Matematika je vrlo, vrlo jednostavna. E je tu sad, da vidim kad, jer sam kasno počeo kočiti rano. Mislim da čak ovdje malo i prerano. rano. Ali putanja mi je ovdje dobra, ok, ok. Mislim I... da Sijenku neću uloviti prvi krug, ali Nećeš. drugi krug, drugi krug je moja 100%. Znači imaš ju, a? Znači... Imam ju, imam ju. Imaš... Čekaj, 3.05 moram skinut, a? a vrijeme, da, 3.05.297 je vrijeme koje moraš skinuti. Kako si ga zapamtio, ono, u decimalu. A slušaj, neki će reći da mi je to posao, ja ne znam baš da li je, ali <laughs> ajmo reći, ajmo reći da je. Ali dobro, zanimljivo je ovo gledati jako, znači, inače voziš u, u stvarnom životu si vozač. Jesam, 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 da, već deset godina, imam dosta kilometara, ono, za svoje godine, sigurno. Jer sam jedno vrijeme, dvije i pol godine sam putovao svaki dan, Križevci, Zagreb, to ti je ono dnevno 150 km. Mm, plus onda je. još 50 sa strane, tjedno tisuću minimalno. Pa znači, ti si ono, mogu komotno obić pola svijeta, odnosno imaš to. Pa imam, imam tu neku kilometražu sigurno. Koliko da. je ekvator? 40 čet, tisuća kilometara. A tako nešto, jesmo dovoljno profesionalni da provjerimo, sinke. Koliko je... <laughs> 3.04. Ne. 3.04. 3.04, prvi krug. Opa, znači već smo skinuli već smo skinuli uh, Galino vrijeme. U a sad imamo ovdje dobar ulazak u zavo jedan. I onda na drugome iz isfejlam. dobro dobro, dobro, imaš ga, imaš ga, imaš ga. Ne smije mi previše pobijati. Znači 3.04 sad moram biti. Znači, da. Tvoje vrijeme je 3.04. Ali evo, ovaj, Duhić ti je sad znači idući izazov. Je. Druhi, duhić je, ako, se, ako sam dobro vidio, je 3, 0, 0, 4 8 0. Znači, ako budem ispred Duhića, teoretski mogu ići ispod 3 minute. Možeš. Uh, kako bi to bilo dobro. E, to mi je iskreno cilj. E sad, to mogu ostvariti? Ček, ovaj zavoj me je zadnji put košto, a? Da. Da, da, da. Al' dobro, dobro, dobro. Ovaj put sam malo bolji. Dobro, dobro, samo da mi je sjenka blizu. Onda znam da sam blizu 3.00. Ja mi znači ti srušiti ovo 3-0-4-2-8-6 vrijeme. I to, to bi mogao srušiti, da. To mislim da sviđen. ide bez problema, jer ono se bio izletio sa staze Istina. na prvom, tako da sekunda ide dolje, to je sigurno. Kako je ova sjenka tu odvozila perfekciju. To je, to je, kako ćemo nazvati ovu sjenku? Ghost Rider. Ghost Rider. Ghost Rider. Ghost Rider in the sky. Sriđa mi se. Je, yeah, je, yeah. znači Ghost Rider, uh, naravno, to nije... Night Rider sa Davidom Hasselhoffom, ali zamišljat ću da je vozač. Čekaj, kak' je Nicolas Cage? Uh, je, Nicolas Cage i Ghost Rider u filmu Ghost Rider 1 i u filmu Ghost Rider 2. Kaj, da ganjamo Nicolasa Cage. Nicolasa cage a? Cage. Lovim, a. <laughs> Nicolas Cage, kako divan čovjek. Apsolutno. Jel da? Apsolutno. Moram ići gledati onaj novi njegov film u kinima, gdje glumi samog sebe. Kako se zove film? Uh, nepodnošljiva težina ogromnog talenta, ili tako nešto. Vidio su. Eto, e, jel znaš da se baš se razgovarao s turom da idemo to gledati sad ovaj idući tijan? Da, da, znači taj film baš treba bolesno ići gledati. To i... Uh, ne znam, jel voliš MCU, ovaj Doctor Strange 2 šta dolazi? N nisam, nisam od super heroja? Nisam, nisam, da. Super heroji mi nekako ne leže. Ne Ma ja sam više zainteresiran zato što to radi uh, Sam Raimi koji je radio um, Evil Dead uh, filmove. Aha. I to me, to me puno više. Iako volim ja super heroje. Koji ti je najdraži super heroj? Najdraži super uh, Dobro pitanje. Mislim da ono iz djetinstva koje je najjednostavnije reći, mislim da je Spider-Man. To bi ja rekao isto. Ovaj, uh, I spider mislim uvijek bio jako relatable sa svima. Uh, Spider-Man i Batman. Mislim, kao ja tebi isto to sam napravio. Znači, ozbiljno se to meni pokušao napraviti. A? Kako sam ja sporio od svog prvog kruga bez da sam izletio sa staze? Fakat ne znam. Ovo e, je al... sas. voziš. Da, da, ovo je bilo. Da, da, moraš, moraš više... Um... E, sad idem preko trave, sad ste me nabrijali. Ja mislim da ti imaš želju za brzinom. Razumiješ? You ja need, need for speed. To je Ja sam pršio cijenke u prva dva zavoja. Ajme meni, je. Znači, je moguće? Znači, samo nastavi ovako. Ne, sad ide apsolutnih tisuću posto fokusa, sad ide. Želiš da ne, neću, neću ti ništa pričati ako će ti tako biti lakše? Ma vidi kaj ja sad napravim. Dobro. Ne, ne, dobar Nije si, strašno. dobar si. Sjenko, nemoj mi se približavat. O, Nikola Kejić. Ne Skeć. da se Nikolas vidi, ovo ovaj ja drugome smo. <laughs> No. That's what he said. Ovaj... U, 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 drift, Tokyo drift. Isuse Bože, kako sam ovo izvan nemam pojma. Evo, voliš brze i žestoke Da, e, da, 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 apsolutno. Znači, jel, jel svi volimo onaj meme uh, Vin diesel i Family? Znači, to je... Najbolje meme iz film. Znači, najbolji meme, znači... Iako navodno sad je bilo isto problema sa Vin Dieselom. Znači da je reatelj uh, filma Desetke, da je otišao zato što je Vin malo ovako zapustio se, ne znam svoje rečenice. Ozbiljno? Da, da dolazi kasno na set. Da, da, Vin je... Da se baš toliko opustio? Toliko se opustio. A slušaj, gledaj, čovjek je u godinama. A je, on je, to grut. si upravo, to si Šta će on? Daj zamisliti da snimaš već deset istih filmova i uvijek moraš gledati u kameru i pričati o obitelji dok voziš jako brze aute koji prkose fizici. Je, to je da. istina. To je istina. Ovaj zadnji nastavak mi nikako nije lego baš. A bili su u svemiru, ono da, da, baš O čem baš pričam? ono. Meni je možda petica čak. Jer petica je bila fakat ono, to je kad su u Brazilu. To da, je ono da, kad, da, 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 Kad, da, da, kad da, da. se furaju. To je, mm, baš bom bončito filma. Opasno je, opasno je. Meni je Tokyo Drift mi je. Tokyo Drift je su super. Klasik, to je baš klasik da. i baš ga volim. Je, yeah, je, yeah, yeah. Pa taj Justin Lin, on je, on je trebao režirati desetku koja je isto radio Tokyo Drift jer on je režirao dosta, dosta filmova u, u franšizi. A, jesi gledao onaj sa Dorokom i Jasonom Stathamom, Hobbs and Shaw? To je kao Fast and the Furious spin-off. Nisam. E, znači, to, nisam to, je koliko je to tek sulud film. Znači, The Rock u jednom trenutku drži uh, helikopter uh, koji je privezan na pick-up ili nešto sa lancem. Ono, basically glumi kapetana Ameriku, ali još jači, jer je on the rock. <laughs> Čekaj, držao helikopter. Da, da, znači onak kao zakačali su sa sajlom helikopter i on je onda držao ogroman lanac koji je bio na pick-upu prikvačen i kao držao helikopter da ne odleti. <laughs> što je uvijek nebesno. Ne, ne mogu skinuti ovih svojih 304, ali dobro s obzirom da je sve na menu, ali da je 304 286 da se vodi od gale da je novi rekord moram se zadovoljiti s tim. Pa ja mislim da imaš razloga biti zadovoljan. Ljudi hvala vam što ste nas gledali. Luka, odnosno Hlavek, hvala ti još jednom na na gostovanju, nasledam je svima bilo zanimljivo. Mi se vidimo u nekoj nove epizodi A1 Game On podcasta ovdje na podcast Inkubatoru. Ljudi, čujemo se, vidimo se. Alen Bokšić.